Na današnjoj sjednici Stožer civilne zaštite Varžinske županije donio određene zaključke vezane uz epidemiološke mjere. Istaknuo je na konferenciji za medije načelnik Stožera Robert Vugrin. Naime, nakon analiza aktualnih epidemioloških pokazatelja u Varžinskoj županiji te konzultacija s Ministarstvom znanosti i obrazovanja, županijski stožer je dao preporuku ravnateljima osnovnih i srednjih škola te njihovim osnivačima o načinu organizacije nastave. Ide preporuka osnivačima i ravnateljima odgojno-obrazovnih ustanova da se od 1. veljače pa do 12. veljače u srednjim školama i dalje provodi nastava prema modelu C, dakle nastava na daljinu, izuzev učenika završnih razreda strukovnih škola i maturanata kao i učenika koji obavljaju stručnu praksu u školama i kod poslodavaca i učenika umjetničkih škola, a ovdje pričamo o individualnoj nastavi jedan na jedan, koja će se provoditi prema modelu A, odnosno na principu nastave u školi ili face to face. Svi razredi osnih škola od prvog do osmog razreda imaju mogućnost održavati nastavu prema modelu A, dakle prema modelu nastavu u školi drugi zaključak je da županijski stožer od nacionalnog stožera neće tražiti produljenje mjera koje su do sad bile specifične za varaždinsku županiju riječ je o epidemiološkim mjerama koje uključuju između ostalog obustavu rada muzeja kazališta kina a one će na snazi biti do 31. jedan siječnja time se varaždinska županija po epidemiološkim mjerama u potpunosti izjednačava s nacionalnom razinom napominjem posebno da će županijski stožer upravo poučen iskustvima posljednja tri mjeseca izuzetno pozorno pratiti daljnji razvoj epidemiološke situacije i odmah reagirati ukoliko dođe do pogoršanja, a svakako kako bi se izbjegla situacija u kojoj se županija nalazila tijekom 11. i 12. mjeseca. Prema školama će se također individualno pristupati. Ukoliko dođe do određenog povećanja broja zaraženih u pojedinoj školi, ima mogućnost i pojedinu školu staviti na model online nastave. Osvrnuo se i na posljednje podatke vezane uz epidemiološku situaciju. Tijekom 24 sata u Varaždinskoj županiji evidentirana su 22 nova slučaja zaraze koronavirusom, a u posljednjih tjedan dana ukupno 171 novi slučaj. Broj novo zaraženih unutar 7 dana na 100.000 stanovnika je 103, a broj novo zaraženih na 100.000 stanovnika zadnjih 14 dana je 226. Tijekom jučerašnjeg dana testirana su 273 uzoraka, od kojih je 136 zaprimljeno preko COVID ambulante od simptomatskih pacijenata. Udio pozitivnih među simptomatskim pacijentima je 17%, a u svim testiranim uzorcima je 8%. Na bolničkom lječenju u općoj bolnici Varaždin su 72 osobe s težom kliničkom slikom. Preminule su dvije osobe pozitivne na COVID-19. Aktivnih slučajeva je 189. Imamo situaciju da po prvi puta od 15. listopada imamo udio pozitivnih slučajeva u ukupnim testovima ispod 10%. Na samom vrhu krajem studenoga imali smo čak udio od 44%, znači 44% svih uzoraka je bilo pozitivnih na COVID-19. Po prvi puta od 15. 10. imamo sedmodnevnu incidenciju na brojci 100%, Znate da smo 28. studenog imali svoj vrh sa 1216, znači imamo pad više od 90% i po prvi puta od 29. listopada imamo broj hospitaliziranih na ovoj brojci od 72. Imali smo još 15. prosinca 278 osoba sa težom kliničkom slikom u općoj bolnici Varoš na liječenju. Dakle, vidite i sami da pričamo o jednom izuzetno dugom intervalu, dužem od tri mjeseca, o sto dana u koje se Varaždinska županija borila sa izuzetno, izuzetno iznad velikim brojkama kao posljedica zaraze koronavirusom. Što se tiče cijepljenja, do 26. siječnja su u Varaždinskoj županiji cijepljene 3304 osobe, od kojih je njih 2651 primila jednu dozu cijepiva, a 653 osobe dvije doze cijepiva, zaključio je Vugrin.